Prosječno oko 30.000 turista godišnje posjeti arheološki lokalitet Salona, a kako bi se oni što bolje snašli u prostoru, na samom ulazu u lokalitet postavljena je infotabla. Prije ovog glavnog infopanoa iza nas, unutar arheološkog lokaliteta nije bilo prometne signalizacije. Evo sad smo odradili 1/3 posla, zapravo na inicijativu arheološkog muzeja i zapravo turistička zajednica, zapravo i jednih i drugih, zapravo i turistička zajednica je podržala to financijski. Mi smo odradili ovaj stručni dio. Mislim da je riječ o jednoj izvanrednoj suradnji i za nas i za turističku zajednicu. A riječ je o postavljanju infotable sa mapom Salone, budući da je to prva točka razgleda Salona. Dakle, od te točke kreću svi organizirani obilasci u Saloni. Dakle, riječ je o zajedničkom projektu turističke zajednice grada Solina i Arheološkog muzeja u Splitu, gdje smo mi kao turistička zajednica izvršili nabavku prve faze, recimo, projekta, gdje smo izvršili nabavku i te spomenute info ploče, isto tako info displeja sa radnim vremenom i pravilima ponašanja. Jedan je postavljen na manastirinama, drugi će biti postavljen na amfiteatru. Tu su i dva info displeja sa informacijama za muzej Tusculum i za 16 sarkofaga, kao i svi potrebni putokazi, dakle, na onim mjestima na kojima su bili ili oštećeni ili na kojima su nedostajali. Osim toga, veseli nas što smo postavili dodatne putokaze za lokalitet Marusinac, koji je izdvojen, koji nije, dakle, u sklopu zapravo na istom fizičkoj lokaciji kao Salona. Zapravo je nepravedno zapostavljen. Stoga smo, nakon što smo kroz Solin Winterfest napravili jednu lijepu i video uradak o tom lokalitetu šetnjom sa Don Franom Bulićem, tako smo odlučili, evo, i na taj način kroz unapređenje turističke infrastrukture približiti ga posjetiteljima. Postavljanjem ove dodatne signalizacije radi se na unapređenju turističke infrastrukture kako bi se ovaj lokalitet što bolje približio posjetiteljima. Sljedeći korak je postavljanje dva odmorišta od strane turističke zajednice, naravno u partnerstvu sa Arheološkim muzejom u Splitu, kako bismo eto isto tako unaprijedili uvjete boravka turista u Saloni. Ono što me posebno veseli, smo dali inicijativu da se napravi jedna knjižica legende o Don Frani Buliću, gdje ćemo pokazati nekakve crtice iz njegovog života i djelovanja u Saloni. Dakle, turistička zajednica će financirati samu pripremu i izradu, dakle, tisak tih knjižica koje će biti dostupne svim turistima besplatno, a Arheološki muzej će izvršiti stručnu pripremu, dakle, samog literature koja je potrebna. Osim toga, već tradicionalno imamo naš štand dobrodošlice na ulazu u Salon u toku ljeta, dakle u mjesecu srpnju i kolovozu, gdje pružamo sve informacije potrebne posjetiteljima. Već tradicionalno organiziramo našu manifestaciju Romantika u Saloni, koja će ove godine biti prilagođena pandemijskom okviru. Dakle, kroz 4 tematske večeri ćemo prikazati tu i interpretirati tu našu antičku baštinu. Pozicioniranje i prezentiranje ovog lokaliteta jedan je od važnijih projekata Solinske turističke zajednice, i to upravo kroz manifestaciju Romantika u Saloni, ali brendiranje samog lokaliteta još nije ostvarilo svoj puni potencijal. Ne samo da nije brendirana, ona nije prezentirana, ona zapravo sad Arheološki muzej nema možda sve alate, a ni grad Solin, a ni turistička zajednica, pa čak i Ministarstvo turizma na neki način ne koristimo dovoljno prostora za prezentaciju ovog najznačajnijeg arheološkog lokaliteta. Arheološki muzej prošle godine je slavio 200 godina od svog osnutka, a ove godine slavimo 200 godina od početka sustavnog istraživanja arheološkog lokaliteta Salona. To je jedna fascinantna obljetnica, jedan podatak koji nam puno govori, jer 200 godina sustavnog istraživanja je gotovo neprimjetno. Ovi 12 lokaliteta koji su prezentirani i koje možete vidjeti iza mene na ovoj info ploči, to su, nastali su isključivo zahvaljujući radu Arheološkog muzeja. Ali i sve je stalo na tome, međutim treba napraviti jedan iskorak. Iskorak, barem u onom promidžbenom i marketiškom dijelu, pokušava napraviti Solinska turistička zajednica. Naravno, uvek kao i prošle godine, sve će morati biti prilagođeno epidemiološkim mjerama. Mi, nažalost, ne možemo, s obzirom na epidemiološku situaciju, napraviti ni noć gladijatora, kako smo već tradicionalno u amfiteatru, niti možemo napraviti antičko vjenčanje, ali ćemo se potruditi u onim mjerima u kojima možemo da Salonu prezentiramo. Isto to radimo i kroz Međunarodni kongres povijest gradova, koja će ove godine biti u mjesecu listopadu. Dakle, kroz sve naše aktivnosti je Salona u potpunosti zastupljena i biti će uvijek, dakle, kao što je
I ravnatelj je istaknuo, znači, samo malim koracima možemo naprijed ne postavljati pre nerealne ciljeve, pogotovo u ovim izazovnim vremenima, i ovaj projekt, kao i svi oni budući projekti koji nas čekaju, su dokaz da jedino timskim radom možemo doći do uspjeha. A da je lokalitet Salone interesantan posjetiteljima, govori i podatak da ga je u prošloj pandemijskoj godini posjetilo nekoliko tisuća gostiju. Premijer Andrej Plenković posjetio je vojarnu na Dračevcu, položio vijenac i poklonio se žrtvama 4. gardijske brigade u kapelici Sveti Križ. Jedna od gardijskih brigada koja je dala izuzetno velik doprinos u domovinskom ratu, doprinos hrvatskoj slobodi, demokraciji i svemu onome što današnje generacije uživaju. U ovoj brigadi bilo je skoro 7400 pripadnika, njih 196 je izgubilo živote, četvorica su još uvijek se vode kao nestali, bilo je preko 1000 ranjenih, no bili su na svim najvažnijim bojištima za vrijeme domovinskog rata, dali nemjerljiv doprinos i važno je i nakon evo 30 godina od njihovog osnutka pokazati poštovanje prema pripadnicima 4. gardijske brigade, obiteljima poginulih i njihovom doprinosu za modernu i slobodnu Hrvatsku. Stoga smo danas razgovarali o tome kako su se veterani prilagodili. Oni su evo aplicirali i iskoristili i europska sredstva, ukupno 1.800.000 kuna za različite projekte gdje na svoj način daju doprinos društvu i sada puno godina nakon domovinskog rata. Jedan od tri ratna zapovjednika 4. gardijske brigade, ministar Damir Krstičević, rekao je kako ovu brigadu najbolje opisuju riječi pokojnog ministra Gojka Šuška, koji je rekao kako Hrvatska vojska ima 7 gardijskih brigada, sve i dobro ustrojene i dobro opremljene. Ima jednu koja je udarna, a to je 4. I zaista smo bili udarna postrojba Hrvatske vojske. Kao što je i predsjednik rekao, 7500 ljudi je prošlo kroz brigadu, 1600 je ranjenih, 196 poginulih prijatelja. Još jednom hvala svojim suborcima za mir i slobodu, a najveće poštovanje i zahvalnost prijateljima i suborcima koji su poginuli i njihovim obiteljima. Brigada je upravo zbog zasluga u domovinskom ratu simbol i grada Splita i Dalmacije i pobjednička vrijednost cijelog domovinskog rata, i velik broj ljudi cijene i poštuju 4. gardijsku brigadu. Crvena beretka je u tom trenutku ulijevala našem narodu sigurnost, nadu, a ne prijatelju strah u kostima, i današnji pripadnici Pauka jamče mir i sigurnost u Hrvatskoj. Ipak 4. gardijska brigada sutra obilježava jubilarnu 30. godišnicu od osnutka, a po prvi put u posljednjih 30 godina neće biti podjele crvenih beretki. A crvene beretke pri ulasku mladih vojnika u 4. gardijsku brigadu uručivane su im od 93. do 2001. godine. Ukinuto je to nakon dolaska SDP-ove koalicije na vlast, a ponovno uvedeno 2018. godine. To je nešto veličanstveno, i sve, da na svetom mjestu jedan mladi, to su naša djeca koja dolaze u vojsku i u bojnu Pauke u Knin, dobiju beretku. On je pripadnik oružanih snaga, ali tu crvenu beretku u bojnoj Pauci u Kninu mora zaslužiti. Kad zapovjednik Paukova odredi da je on zaslužio, taj pripadnik, da nosi crvenu beretku, organiziramo dodjelu crvenih beretki tu na svetom mjestu ispred kapelice. Nažalost, rećemo da je to zbog epidemije, sutra neće biti dodjela crvenih beretki kako smo dogovarali i planirali tu ispred kapelice, ali cijeli ostali program od dolaska motorista iz Vukovara sa 30. krunicom i svetom misom koju će predvoditi biskup Bogdan, ćemo svetkovinu svete mise i obilježavanje 30. godišnjice održati tu.
Ovu odluku neslužbeno se doznaje donio je predsjednik Zora Milanović i o tome obavijestio pripadnike udruge veterana nekoliko dana prije same proslave. Podjele sutra neće biti, razloge uopće neću ulaziti jer ja ne mogu niti razloge ulaziti. Jeste pregovarali sa gospodinom Milanovićem? Pa u zadnje vrijeme, s obzirom da ja nisam baš nešto protokolaran čovjek, bilo je protokola razno raznih koji su tu dolazili. Razgovarali jesmo, ali evo, nažalost sutra beretke neće biti dodijeljene u sklopu godišnjice, nego će izmještene su u vojarnu 4. gajske brigade u Kninu. Neću ja reći onu, kako ono je ona stara iz one juge, ništa nas ne smije iznenaditi. A mi se, ja sam gardista i gardijska postrojba, a jedan put gardista, uvijek gardista. Znači, ništa me ne može iznenaditi. Budite hrabri. Nećemo ulaziti u detalje jer ne želim kompromitirati. A političan sam, ne želim stati na nijednu stranu. Imamo moralnu vertikalu kao ja kao osoba, bar smatram moralan, i kao udruga i ne želimo nikome ni podilaziti na bilo koji način. Četvrta gardijska brigada osnovana je 28. travnja 1991. godine početkom Domovinskog rata u Splitu, a na putu ka konačnom oslobađanju domovine izrasla je u legendu. Cijela sutrašnja proslava održat će se po epidemiološkim mjerama. Predsjednik vlade Andrej Plenković u Splitu je potpisao 3 ugovora vrijedna više od 171 milijun kuna, kojima bi prometne gužve na ulazu u grad Split mogle postati dio prošlosti. Potpisivanje čak 3 ugovora u području prometa koji će znatno olakšati funkcioniranje grada Splita, županije. Smatram da je to veliki iskorak, zahvaljujem svima koji su bili uključeni, osobito ministru prometa Butkoviću, Hrvatskim cestama i siguran sam da će ti projekti promijeniti funkcioniranje u prometnom smislu. Na temelju danas potpisanih ugovora obnovit će se raskrižje širina, a vrijednost radova je oko 138 milijuna kuna. Ujedno su potpisani ugovori za izgradnju zapadne rampe s ulice Zbora narodne garde, a vrijednost tih radova je oko 24 milijuna kuna, a tu su još i mravinačke rampe vrijedne 10 milijuna kuna. Potpisali smo i ovdje vrijedne ugovore također iz područja prometa, novi autobusi za grad Split, pametni prometni sustav, te ujedno vrlo važan projekt tehnološkog parka na Dračevcu, upravo vojarne Pauka koja će se transformirati u tehnološki park. Sve skupa vrijednost projekata koje smo danas ovdje zajednički što uručili, što potpisali, vrijedna je 500 milijuna. Mislim da je to sjajan iznos i da je to još jedan doprinos razvoju grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Najbolji mogući način za dovršiti ovu moju dionicu na koju sam itekako ponosan. Odradio sam je punom snagom koliko god sam to mogao i koliko mi je to god zdravlje dopuštalo. Danas su ostvarene one točke koje su bile na sjednici vlade 4. svibnja 2018. godine. 3 važna ugovora za širinu, za u Solinu koja je zapravo čvorište grada Splita, potom mravinačka rampa i rampa na Zbora narodne garde koja prebacuje se preko Domovinskog rata i spaja gore na Poljičku, plus 106 milijuna kuna vrijedan ugovor za brownfield investiciju obnove i izgradnju tehnološkog centra u Dračevcu i cijeli niz izvrsnih tema koje smo prošli sa premijerom me čine potpuno zadovoljnim i ponosni na ovo što smo uspjeli odraditi. U posljednjih nekoliko godina gradu Splitu, ali i Splitsko-dalmatinskoj županiji, osigurani su znatno veći proračunski prihodi, rekao je premijer. Znate da je ovo naša županija koja ima najviše jedinica lokalne i područne samouprave, čak 55. Oni su na taj način osnaženi, bili u prilici učiniti više u realizaciji projekata koje su obećali svojim sugrađanima prije 4 godine. Također, ovdje se polako približavamo iznosu od 900 milijuna eura ukupno ugovorenih europskih projekata. Dakle, negdje smo na 7 milijardi kuna do sada ugovorenih, što je sjajno, što govori o agilnosti svih aktera, posebice grada i županije, i na tome im zahvaljujem. A ujedno ovdje smo osigurali i u vrijeme COVID-a za očuvanje radnih mjesta naknada za preko 72 tisuće radnika u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Do sada je isplaćeno 1.112.000.000 kuna, dakle naknade od 4.000 kuna, koja je, kao što znate,
našom odlukom produljena i za mjesec svibanj. Ovom prilikom premijer Andrej Plenković rekao je kako je njegova politička podrška kako sadašnjem gradonačelniku i županu, tako i kandidatima HDZ-a na predstojećim izborima stalna i kontinuirana, te da su danas potpisani ugovori upravo plod te dobre suradnje. Osigurana sredstva iz državnog proračuna, odnosno Ministarstva regionalnog razvoja i fondova EU, donijet će brojne dobrobiti za više lokalnih zajednica u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ugovori koje je uručila ministrica regionalnog razvoja i fondova EU Nataša Tramišak odnose se na programe podrške brdsko-planinskim područjima, program održivog razvoja lokalne zajednice, program podrške regionalnom razvoju te program razvoja otoka. Zbog svoje specifičnosti Splitsko-dalmatinska županija korisnik je, odnosno njezine općine i gradovi, korisnici su sva četiri ova programa, tako da smo danas podijelili i vrijedne ugovore. Ugovori koji rješavaju određene pitanja lokalne problematike, poboljšanje kvalitete i standarda života mještana u naseljima. Ono što je važno da se kroz ove ugovore rješavaju pitanja i društvene i javne, komunalne infrastrukture, poduzetničke infrastrukture, ali i turističke infrastrukture. Dakle, među ovih 59 ugovora imamo i projekte sufinanciranja izgradnje ili opremanja dječjih vrtića, nerazvrstanih cesta, javne rasvjete, ali i nekih turističkih sadržaja poput sportskih terena. Vjerujem da će svi ovi projekti značajno podići kvalitetu života upravo mještana u ovim naseljima, a i da će se i dalje nastaviti vrijedno raditi na pripremi novih projekata, a posebno i onih projekata koji će se komunicirati i prijavljivati na nove fondove EU u razdoblju 2021-2027. Ja bih želio najprije svrnut vezano za današnji dolazak ministrice Nataše Tramišak, regionalnog razvoja europskih fondova u našu Splitsko-dalmatinsku županiju koja je donijela 59 ugovora iz matičnih sredstava za gotovo sve naše lokalne zajednice na području Splitsko-dalmatinske županije za pripomoć, to su manja financijska sredstva, za pripomoć komunalnog uređenja infrastrukturnih i obrazovnih objekata na području lokalnih zajednica. Sredstva za čak tri ugovora dobila je Splitsko-dalmatinska županija. Splitsko-dalmatinska županija također aplicirala na određene projekte. Mi smo dobili tri projekta, uglavnom za prosvjetu i opet preusmjeravamo lokalnim zajednicama jer je naše škole, mi smo osnivači škola evo i u okrugu i u blizni. I s druge strane imamo vrlo važan potpisan ugovor za otočne koordinatore. Naime, mi imamo otočnog koordinatora na području nedavno imenovanog od Vlade Republike Hrvatske, s tim potpisom ugovora od danas de facto koordinira sa aktivnostima kako ovog segmenta, tako i europskih fondova vezano sa Vladom Republike Hrvatske za potrebe svih naših lokalnih zajednica na našim otocima. Između ostalih financijska sredstva za aplicirane programe dobili su i grad Trogir te općina Milna. Danas smo potpisali ugovor o sufinanciranju uređenja nerazvrstanih cesta na otocima Drvenik Veliki i Mali. Iznos je 200.000 kuna koje ćemo dobiti od ministarstva. Još dva puta toliko planiramo uložiti, znači nekih 600.000 kuna i koje ćemo trošiti na asfaltiranje cesta na našim otocima. Zahvaljujemo ministarstvu na dodijeljenim sredstvima i nadam se da ćemo u narednom periodu dobiti i veća sredstva. Općina Milna je konkretno u ovom slučaju dobila, dakle, sredstva potrebna za izgradnju mrtvačnice. Lani smo također dobili sredstva i konkretno realizirali. Ono što želim reći da i naglasiti da je evo i ovo pokazatelj uravnoteženog razvoja cjelokupne naše županije koja se evo sad pokazala na čelu sa našim županom Bobanom, sa ministricom, i moja želja i naravno želja svih jedinica lokalne samouprave da se tako nastavi, a u idućem razdoblju 2001-2007. zasigurno svi mi u jedinicama lokalne samouprave i mi konkretno u Milni imamo projekte koje smo doveli do građevinskih dozvola iz različitih sektora, komunalne infrastrukture, ali i društvene infrastrukture. Posebno bi u Milni naglasio jedan projekt, Centar maritimne povijesti Milne, za koji smo evo aplicirali taj projekat i vjerujem da ćemo zajedno sa drugim projektima u sljedećem razdoblju realizirati takve i slične projekte na nivou čitave naše županije.
Splitsko-dalmatinska županija u proteklom razdoblju iz europskih fondova povukla je čak 6,7 milijardi kuna kroz različite projekte. Zaista velik broj projekata u velikim iznosima koji zasigurno su značajno podigli na jedan veći stupanj razinu života u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Prema svim informacijama koje imamo od strane regionalnog koordinatora, jednako toliko projekata spremno je za razdoblje 2021-2027. Na nama je da zajedno nastavimo pripremati, razvijati te projekte, komunicirati ih prema fondovima EU i povlačiti sredstva za iste. S novim sredstvima koja su tek u planu diljem Splitsko-dalmatinske županije trebala bi se povećati i kvaliteta života. 30. rođendan 4. gardijske brigade, poznate i po posljeratnom nazivu u pauci, obilježen je svečanom akademijom u Hrvatskom narodnom kazalištu Split. Bila je to elitna postrojba Hrvatske vojske koja je imala nemjerljiv doprinos u vrijeme Domovinskog rata. Evo, raduje me da sam danas ovdje u Splitu u prigodi obilježavanja 30. obljetnice formiranja 4. gardijske brigade naših legendarnih pauka. Prilika je ovo iskazati zahvalu svim pripadnicima 4. gardijske brigade, svim ljudima koji su dali svoj doprinos u obrani domovine, na poseban način 196 obitelji čiji su sinovi poginuli u obrani domovine i 4 čije posmrtne ostatke još uvijek tražimo. Dakle, prilika je ovo iskazati veliko hvala ljudima kojima smo dužni, ljudima koji su zaslužni što danas imamo samostalnu i suverenu Republiku Hrvatsku, i kao resorni ministar hrvatskih branitelja upravo u njima tražim svakodnevno inspiraciju i poticaj za sve što radimo s ciljem da preživjeli hrvatski branitelji, ratni vojni invalidi, obitelji poginulih, nestalih hrvatskih branitelja budu poštovani u hrvatskom društvu onako kako trebaju biti poštovani i da imaju status onakav kakav zaslužuju. Događaju je prisustvovao i nekadašnji ministar obrane Republike Hrvatske, trenutni savjetnik za obranu u vladi i zapovjednik 4. gardijske brigade general Damir Krstičević. Želim još jednom čestitati svim svojim suborcima i prijateljima 30 godina 4. gardijske brigade. Najveća zahvalnost i poštovanje su naši poginuli prijatelji. 4. gardijska brigada je bila simbol grada Splita, cijele Dalmacije, pobjedničkog Domovinskog rata. Crvena beretka je ulijevala sigurnost, nadu u cijeloj Hrvatskoj, a neprijatelju strah u kostima. Bili smo hrabri, odvažni i evo, večeras obilježavamo taj dan. Referirao se i na dodjelu crvenih beretki koja se odnedavno odvija u Kninu. Žao mi je, ali to trebate pitati oni koji su o tome odlučili. Plenkovićeva prošla vlada, ja kao ministar i način glavnog stožera, prije 4 godine smo to vratili jer smo to željeli povezati sa tradicijom, jer to je tako bilo od početka 94. godine kad je napravljena kapela. Zašto je to promijenjeno, ja ne znam. Ratnih dana prisjetio se i splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. 30 godina udarne brigade, 4. brigade, brigade koja je bila simbol Domovinskog rata. To su priznali i ratni ministar Gojko Šušak, predsjednik države tadašnji i tvorac Hrvatske domovine dr. Franjo Tuđman. To je priznalo u konačnici i preko 100.000 ljudi koji su i 3. rujna poslije Oluje dočekali splitskim ulicama, poglavito na Splitskoj rivi. Znate, ja sam isto bio hrvatski branitelj. Bio sam u nekoj drugoj jedinici, u 114. pričuvnoj brigadi. Ali kada bi dobili informaciju da dolazi 4., osjećali smo nekakvu sigurnost. Osjećali smo zadovoljstvo. Znamo da imamo iza sebe one koji će nam olakšati nama naše akcije, koje će olakšati nama obranu domovine. Zato neka im je svima sretan 30. rođendan. Ali isto tako ne smijemo zaboraviti tih 196 poginulih branitelja iz 4. gardijske brigade, kao ni ova 4 nestala, jer oni su u samom temelju onoga što danas svi skupa uživamo. Ja bih bio sretan da nove generacije mladih ljudi ne moraju, ne bi bilo dobro da njeguju takve
stvari. Ali bi bilo itekako dobro i poželjno da s vremena na vrijeme se sjetu onih koji su stvorili temelje moderne Hrvatske. Svoj obol je dao i splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara. Na ulasku u gradsku vijećnicu sam pred 3 godine stavio sliku, veliku fotografiju 4. brigade kojoj na čelu je Andrija Matijaš Pauk i koji predvodi pobjedničku brigadu po rivi. To je događaj s početka rujna 95. kada je 100.000 Splićana dočekalo 4. pobjedničku udarnu brigadu. Stavio sam to pred vrata gradske vijećnice tako da svi gradske vijećnici i vijećnice koji uđu u vijećnicu znaju kome mogu zahvaliti što su vijećnici slobodnog hrvatskog grada Splita. Ovom prigodom svim pripadnicama i pripadnicima 4. gardijske brigade, veteranima kako i njihove mladeži, a osobito obiteljima poginulih, nestalih i ranjenih pripadnika 4. udarne splitske brigade, želim svako dobro, čestitam im ovu godišnjicu i u svoje ime i ime grada Splita im se najdublje zahvaljujem. Čestitao je tako i splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara. Kako bi podržao kandidata za kaštelanskog gradonačelnika Denisa Ivanovića koji je u utrci za još jedan mandat, ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković stigao je u grad Kaštela. Između ostalog pozdravio je projekte koje aktualni kaštelanski gradonačelnik ima u planu te obznanio da će ih poduprijeti i u financijskom segmentu. Imali smo radni sastanak sa gradonačelnikom kojega evo pozdravljam, njega i njegove suradnike, i budući da imamo jako dobru suradnju sa gradom Kaštela kao ministarstvo i preko i obnovi i rekonstrukciji cestovne infrastrukture, riva i luka. U tom smislu je i bio sastanak, budući da se provodi jedan ovdje projekt obnove rive koji provodi izgradnja rive u Kaštel Starom koji radi lučka uprava, županijska lučka uprava, ministarstvo je sufinancira, taj projekt ide jako dobro i na taj projekt se nadovezuje i ono što je grad pripremio, to je izgradnja još jedne rive i lučice, projekt vrijedan 50 milijuna kuna, budući da smo mi stvarno na čitavom Jadranu sa ovim projektom koji ja zovem renesansom na hrvatskoj obali, sve sada već oko 2 milijarde kuna ulaganja u obnovu riva, luka i tako dalje, zaista sredstava ima, naravno evropskih, taj projekt je prihvatljiv i mi ćemo u tom smislu mu dati punu potporu. I druga stvar je obnova državne ceste koja ide prema zračnoj luci od Škabrinske ulice, 25 milijuna kuna. Evo, koliko čujem, u Hrvatskim cestama pokrenuta javna nabava, tako da evo nastavljamo sa tim, ja bih rekao, dosta velikim projektima bitnima za grad Kaštela i evo zahvaljujem gradonačelniku i na suradnji, jer bez te suradnje sa gradom, bez pripreme projekata, bez rješavanja imovinsko-pravnih odnosa koje su nam bitne da možemo realizirati ovakve i slične projekte, sigurno da ne bi bilo i ovih rezultata. Ponavljam, imali smo jako dobru suradnju i evo vjerujem da će aktualni gradonačelnik biti i budući, zapravo to sam uvjeren. Ja se zahvaljujem ministru što je prepoznao ove projekte, što je prepoznao naše potrebe. Prije svega, evo, dugo vremena se već čekao ovaj dio Tuđmanove ceste koji je pod upravom Hrvatskih cesta i napokon je pokrenuta javna nabava. Ja vjerujem ovu jesen da će se krenuti sa radovima, da će biti izabran izvođač. A ono što je nama još slađe, evo, onaj dio rive Kaštel Stari, Kaštel Novi koji smo i prezentirali ovih prethodnih mjeseci, koji je težak oko 50 milijuna kuna, tu imamo evo financijsku podršku od ministarstva koja će nam svakako dosta značiti. Dakle, radi se o projektu uređenja rive od ove nove lučice pa do Kule Rotondo u Kaštel Novome. Dakle, tu je obuhvaćena i zaštita od plavljenja, od klimatskih promjena. Tu dobivamo i novu šetnicu, biciklističku stazu, rivu i uistinu mislim da će to biti jedan impresivan projekt. Ministar mora, prometa i infrastrukture, osim kaštelanskog gradonačelnika Denisa Ivanovića, podržao je i Sinišu Stojana u kandidaturi za trogirskog gradonačelnika. Jedna od tema o kojoj su razgovarali je i ključni problem grada Trogira, spoj na državnu cestu D8. Drago mi je da sam došao i ovdje na jedan problem koji je prisutan u gradu Trogiru, a to je adekvatan spoj, rješavanje adekvatnog spoja na državnu cestu D8. Jednog naselja, najvećeg naselja Travarica ovdje u gradu Trogiru, gdje bi Hrvatske ceste trebale uz pomoć grada Trogira
napraviti i pravi priključak, tako da ljudi mogu sa jednim pravim priključkom biti spojeni na državnu cestu, a ne ići na neke druge priključke koji su puno dalji. I sa naravno aspekta sigurnosti cestovnog prometa, u tom smislu Hrvatske ceste rade takve i slične projekte. Tako da evo, očekujem pobjedom našeg kandidata da će grad Trogir i uz pomoć Hrvatskih cesta izraditi što prije projektnu dokumentaciju i onda ćemo naravno u plan Hrvatskih cesta staviti ovakav i još sličnih projekata kojih ima ovdje na području grada Trogira. Mi smo prisutni dosta ovdje kao ministarstvo i završetkom ovog mosta Čiovo i naravno i drugim projektima, ali evo, ovo je prilika zaista za jedan novi početak, ovo je prigoda da Siniša sa svojim timom mladih, iskusnih ljudi, jednim spojem mladosti i iskustva preuzme odgovornost, a naravno mi ćemo mu tome onda kasnije pomoći i u realizaciji svih tih projekata. Hvala ministru što se odazvao za naš ovaj tekući i gorući problem. Dakle, ukazali smo ministru mjesni odbor Travarica koji čini 5-5,5 tisuća stanovnika. Godinama ima jedan svoj problem, a problem je taj što nema cestu na državnu cestu. Dakle, cijeli taj kvart, cijeli taj mjesni odbor nalazi se u jednoj slijepoj ulici. Obećali smo u izbornoj kampanji da ćemo rješavati ozbiljne projekte. Jedan od tih ozbiljnih projekata i ovaj. Evo ga, još jedan put hvala ministru i nadam se da ćemo vrlo brzo ova rješenja postignuti. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković radni posjet Splitsko-dalmatinskoj županiji nastavio je u gradu Trilju, gdje je dao podršku kandidatu za triljskog gradonačelnika Ivanu Bugarinu.